Predsjednik Milanović je krenuo prvi napadati moju obitelj. On je krenuo po članovima mojih obitelji iznositi laži i neistine. To se pokazalo jer su naravno i vi kao novinari ste ispitivali te sve stvari i to je već puno puta o tome rečeno. Znači, ići nekome u obitelj, zašto on to radi i ovo, cjelokupni ovaj njegov narativ s kojim je on krenuo, ne samo sad sam ja na redu, to je bilo i prije, to morate pitati njega. Ono što ja znam, da sam ja čovjek i mi smo koji gradi, ja sam cijeli život gradio, borio se za projekte, borio se za velike stvari koje su se dogodile i u Rijeci, i u Istri, i u Primorsko-goranskoj županiji, ali i u cijeloj Hrvatskoj. I naši rezultati su opipljivi, vidljivi, tu je Istarski Ipsilon, tu je nova bolnica u Puli, u Rijeci, D403, modernizacija željeznice u Istri, evo koja je krenula nakon izmjene TNT uredbe, to su velika, velika postignuća koja vi naravno, kada ste s druge strane, a predsjednik je s druge strane, onda ste frustrirani, vi nemate odgovor na to i onda idete naravno, bojite se rezultata u 8. izbornoj jedinici, jer ljudi vide tko radi, ljudi znaju prepoznati i odlučiti i vidjeti zapravo ko se bori za napredak, a ko je destruktivan. I u tom smislu vjerujem da i djelomično idu ti napadi, jer se naravno u 8. izbornoj jedinici, koja je tradicionalno bila SDP-ova, razlika smanjuje, ona je i na prošlim izborima bila sve, ona je sve manja i naravno ako tu SDP ne napravi rezultat, onda ga gdje će ga drugdje u Hrvatskoj napraviti, oni su toga svjesni, to pokazuju i ankete.